Kao prvo, presretni smo svi. Ova odluka znači da će 5800 obitelji u gradu Zagrebu nakon 8 mjeseci, nakon Božića koji je bio upropašten, nakon Uskrsa koji ljudi nisu mogli slaviti, moći sada nastaviti brinuti se o preko 20.000 djece. Među našim roditeljima odgojiteljima ima oko 10% roditelja koji imaju barem jedno teško bolesno dijete. Ti ljudi će se sada moći nastaviti brinuti na dobar način o svojoj djeci i živjeti normalan život. Ovo je pobjeda mama i tata nad samovoljom nesposobnog Tomaševića. Htjela sam vas podsjetiti, vi ste svi pratili ovo i hvala vam na tome. Radili ste svoj posao ozbiljno, odgovorno i vi ste doprinijeli tome da, da ovaj sud u slobodi donese pravednu odluku u skladu sa zakonom i ustavom. Htjela bih vas podsjetiti na to da je Tomašević sve ovo vrijeme, 8 mjeseci, trošio na borbu protiv obitelji i djece. Umjesto da se bavio smećem, umjesto da se bavio Jakuševcem, umjesto da se bavio onim na čemu je dobio izbore i što je obećao građanima da će riješiti. Jedna od laži koju je on iznosio bila je da ova mjera nije uspješna. Rad profesora Šterca i profesora Pokosa, kojima se ovim putem ponovno zahvaljujem, ugledni profesor naših demografa, je pokazao da je u samo 5 godina broj djece povećan treće rođetne za gotovo 25% u gradu Zagreba. Dakle, to je bila jedna laž. Druga laž je bila da je njegova odluka da unatrag ukine ovu mjeru u skladu sa zakonom i ustavom. Ta odluka, ta njegova priča se, sada ju je ovaj sud opovrgnuo. Treća priča koja se gradila protiv ovih žena ovdje, evo, ovih žena ovdje koje tu stoje, još tisuća i tisuća žena je bila da one sjede doma i ništa ne rade i dobivaju novac. Ove žene brinu se o svojim obiteljima, slobodno su to izabrale, žele jedan dio svog života posvetiti svojoj djeci, svojim muževima, svojim bolesnima u svojim kućama i ove žene su bile izložene neprekidno blaćenju i ponašanju kao da one profitiraju nešto u ovom društvu. Ono što one dobivaju kroz ovu mjeru je ono što bi svaka žena u Hrvatskoj trebala dobiti, a to je da ima priliku da se njezin rad kod kuće i njezina briga o djeci vrednuje. Ova vlast sa Možemo, ljevičarska, koja bi trebala biti feministička, pokazala se da najviše napada upravo žene i djecu.